Fijakere, svečana stara kola, radna kola i imamo tu jedan sportski maratonski fijaker, namjenski. A iskoristit ću priliku da najavim sljedeću disciplinu. A to je, kao i svake godine, vožnja zaprega kroz fiksne prepreke, vožnja preciznosti. Imamo prijavljene za sada 4 zaprege. Pod broj 1 Mićo Sarajlić. Pod broj 2 nastupit će Hari Ljutić sa svojom zapregom. Treći po redu Mlađen Gajić i četvrti za sada prijavljeni fijaker Save Vasiljevića. Zamolit ćemo još jedan krug vozače da naprave dok komisija ne odluči o pobjednicima.